8. kolovoza zbio se događaj za povijest. Generalu Petru Stipetiću predao se 21. kordunski korpus vojske takozvane Republike Srpske Krajine, koji je imao više od 5000 vojnika. Uz upotrebu velike tehnike bilo bi puno žrtava i na našoj strani. Ja ću ga pamtiti po potpisivanju predaje korpusa i njegove cigarete u ustima. Mislim danas da je netko drugi umjesto Petra Stipetića u tom trenutku se zatekao tamo, da se prijavak ne bi dogodio. Dogodila bi se predaja, možda, na ovaj ili onaj način, ali prijavak mislim da ne bi. Prije nego što je smijenjen s mjesta zapovjednika zbornog područja Zagreb, general Stipetić uvježbavao je akciju oslobađanja Banovine i Pounja. Zadaća i zamisao generala Stipetića je bila da se na onom glavnom, onom pomoćnom smjeru gdje smo bili od Mošćenice prema Petrinji, da se tamo fingira napad, da se tamo vrši pritisak, ali da ove glavne snage dođu i dovedu Petrinju u poluokruženje. Osobno mislim da ne bi bilo toliko žrtava da je on prvi dan rukovodio s operacijom. I vjerojatno bi on rekao, ne možete vi oduzeti meni postrojbe koje su planirane, odvući ih tamo u Knin kad su one tu planirane. Dakle, Knin će pasti, to je neupitno, jer je bilo tamo dosta snaga. Ali ovdje ne možeš oslabiti i ostaviti Banovinu, to je veliki prostor, samo na jednu profesionalnu postrojbu, to je druga gardijska brigada. I nju onda podijeliti, jer je morao podijeliti na dva smjera, što je van svih pravila borbene uporabe brigade i postrojbe. Već prvog dana Oluje, iz Zagreba, Stipetiću u Đakovo, stiže hitan noćni poziv da se vrati nazad i preuzme zapovjedništvo u sektoru Sjever. Predsjednik Tuđman mu osobno uručuje odluku o smjeni Ivana Basarca i njegovu postavljanju na zapovjedno mjesto. Pri tome je u tolikoj mjeri predsjednik bio odlučan da se smjeni Basarca, a postavi upravo Stipetića, da je Stipetić u pratnju poslao načelnika uprave vojne policije Matu Laušića i vojnu policiju da u slučaju bilo kakvog nesporazuma između Basarca i Stipetića, policija, vojna policija reagira na način da Basarca uhiti i makne iz prostora. On je gospodin Basarac rekao neka ostane tamo s nama i neka dovrši tu akciju, samo što nema više nikakvih zapovjedi ni ovlasti da rukovodi akciju. Tu večer kad je došao, pozvao je zapovjednike, snimio je stanje bojišnice, ja sam bio prisutan na tom sastanku, svi zapovjednici su došli, izdao im je zapovjed da izvrše zapovjed ono što su oni trenirali dok je on bio zapovjednik zbornog područja Zagreba. To je moje zborno područje, zagrebačko zborno područje, ja sam zapovjedao 2,5 godine. Ja sam znao i sve vojnike i sve dočasnike i časnike. I ti ljudi, kad sam se ja pojavio, su me poslušali. Ja sam izvršio samo manja prestrukturiranja snaga, pomjeranja na određene pravce tijekom noći i ujutro naredio opći napad po ranije uigranim metodama. I išlo je ko po loju, što vam se kaže. U 7 sati ujutro pada Petrinja, oslobađamo znači Petrinju, u 12 sati mi smo u Kostajnici, u 8 navečer mi smo i u Glini. Negdje popodne presjekli smo i komunikaciju Glina-Dvor na Uni i približili se Dvoru da bi sutradan već bili upali u Dvor. Doduše bili smo izbačeni, ali smo ponovili napad i ovladali Dvorom i time definitivno okončali postojanje okupiranih prostora i okončali Oluju kao operaciju. Tu kod Maje smo nakon 3 dana borbenog djelovanja presjekli komunikaciju Glina, Dvor i stvorili uvjete da dođe do predaje korpusa kordonskog. Nije ništa, ali još čekam taj odgovor u vezi sa helikopterom. Dođu dobro, ako ne dođu, opet dobro. A čekati ih cijeli dan, imate voli čekati? Neće li cijeli. Vrlo kratko. U početku Srbi nisu htjeli se predati. Izmišljali su da li će se predati Umproforu, da li ovako, da li onako. I
tako da je to trajalo natezanje dosta dugo. I onda gospodin general je rekao Brofordzima, ako ne predaju se Hrvatske oružane snage, krenu dalje u akciju. Nemaju, moraju se predati, ne mogu pobjeći nigdje. Znam da mi je stalno govorio, molim te čuvaj, nemoj da se desi glupost. Sad je najopasnije, sad dolazi do opuštanja. Naši kada saznaju da su ovi predali, onda nam se može desiti neka glupost i ćemo kasnije odgovarati. On je to mirno, staloženo, vojnički podnosio i pokušavao utjecati na svoje zapovjednike da i oni tako ponašaju se. Jedan broj časnika, visokih časnika naše vojske, nije imao strpljenja i nije mislio da tu treba išta sad taktizirati i pregovarati, nego da sa nekoliko raketno-topničkih udara ih treba naprosto prisiliti da se predaju. Ja sam pisao, moram vam reći, 3 puta ugovor o predaji, jer uvijek sam zaboravio nekakvu bitnu rečenicu, pa između ostalog sam zaboravio i staviti u ugovor o predaji da ćemo ostaviti njihovim časnicima, dočasnicima i policajcima 100 pištolja kako bi oni pravili red i mir u svom prostoru gdje se bilo smještena vojska i civili. To je, opet ponavljam, cirka svojih 50.000 oko Topuskog i ovdje u pravcu Gline. Sve smo mi to stavili ugovor i sutra dan ujutro, negdje oko 9:30 na jednoj slici policijskog vozila, tu nedavno 500 metara na livadi, su potpisali sa hrvatske strane general Stipetić, Vlado Hodalj i moja malenkost, s njihove strane Čedo Bulat, Tošo Pajić i, vjerujte, neće vam se prezimena, neki političar. I Umprofor je stavio paraf na taj ugovor. 8. kolovoza zbio se događaj za povijest. Generalu Petru Stipetiću predao se 21. kordunski korpus vojske takozvane Republike Srpske Krajine, koji je imao više od 5000 vojnika. Na čelu korpusa bio je pukovnik Čedo Bulat. Podnio je jedan lijep prijavak, čisto vojnički, prišao svojim korakom, pozdravio, ja ozdravio, predao prijavak, čestitao Hrvatskoj vojsci na pobjedi. Evo, predajem vam 21. kordunski korpus i čestitam Hrvatskoj vojsci na pobjedi. To su bile njegove riječi. Tako je predajom kordunskog korpusa nakon 4 dana završila operacija Oluja, kojom je nakon 4 godine postojanja poražena paradržava Republika Srpska Krajina.